Otkrijte Maja LED seriju. Jednostavan dizajn nudi ravnomjernu raspodjelu svjetlosti, otporan je na prašinu i prskanje, a integrirani senzor pokreta dostupan je kao opcija za poboljšanu funkcionalnost. Najbolje od svega, instalacija je brza i jednostavna. Nadalje, promjenjive postavke temperature, boje i snage osiguravaju savršenu prilagodbu svakom zahtjevu. Zahvaljujući ujednačenoj strukturi, možete fleksibilno prelaziti između različitih verzija, bez dodatnog napora. Integrirani senzor pokreta precizno detektira kretanje u prostoriji. To omogućuje automatsko aktiviranje svjetla kada netko uđe u hodnik i štedi energiju čim se prostor ponovno isprazni. Svaka rasvjetna tijela pokazuju koliko dobro osmišljena može biti moderna rasvjeta. Iskoristite priliku da ostvarite svoj sljedeći projekt s većom fleksibilnošću i učinkovitošću. Maja LED, serija koja vam pruža sve mogućnosti.